situaciju i način na koji mi danas održavamo ovu sjednicu općinskog vijeća, a na sam termin u kojem se radi, da je to 31. mart, da je trebalo biti razmatranje i odluke o budžetu općine Velika Kladuša, ja ipak predlažem da mi razmatramo i izjašnjavamo se o prijedlogu odluke o budžetu općine Velika Kladuša za 2020. godinu, da razmatramo i izjašnjavamo se o prijedlogu odluke o izvršenju budžeta općine Velika Kladuša za 2020. godinu. Ovo predlažem iz razloga situacije u kojoj se mi danas nalazimo, obzirom da nam ovo nije ponuđeno, a situacija je sve teža i želio bih da mi svoj doprinos damo u rješavanju ovoga problema na način ovaj koji mi možemo ovdje i na način na koji mi radimo. Zahvaljujem. Gospodine predsjedavajući, kolegice i kolege vijećnici, srdačno vas pozdravljam, pozdravljam predstavnike medija. Evo, ja ću danas imati još dodatni 6 tačaka dnevnog reda da predložimo, one su sljedeće. Razmatranje i izjašnjavanje u prijedlogu rješenja o imenovanju privremene skupštine javnog komunalnog uslužnog preduzeća Komunalije d.o.o. Velika Kladuša. Evo, ja ću ovdje kratko iznijeti obrazloženje. Javno komunalno uslužno preduzeće Komunalije d.o.o. Velika Kladuša, preduzeće koje je iz budžeta općine Velika Kladuša uloženo više miliona maraka. Ali još uvijek nikad nismo dobili izvještaj o utrošku tih sredstava. Isto tako, javno komunalno uslužno preduzeće Komunalije oglušilo se na sve zahtjeve vijećnika općinskog vijeća da im dostavi izvještaj o svom radu. Zabrinuti smo za stanje u ovome preduzeće. Općinsko vijeće mora preuzeti ulogu koja mu i pripada kao osnovaču ovoga preduzeća. Sljedeća je razmatranje i izjašnjavanje u prijedlogu rješenja o imenovanju privremene skupštine javnog komunalnog preduzeća vodovod i kanalizacija. Evo, isto ću kratko obrazloženje. U situaciji kada je čitav svijet suočen sa strašnom pandemijom koronavirusa, općina Velika Kladuša nije pripremljena za adekvatne odgovore na ovaj problem. Općenito je da javno komunalno preduzeće vodovod i kanalizacija d.o.o. Velika Kladuša već duži vremenski period nema imenovane upravljačke strukture. Znači, ovdje je osnovni razlog zato što ona nema imenovane upravljačke strukture, kad je u pitanju ovaj. Sljedeća je razmatranje i izjašnjavanje u prijedlogu rješenja o imenovanju privremene skupštine javnog preduzeća Radio Televizija Velika Kladuša. Evo isto, znači, kratko obrazloženje. Javno preduzeće Radio Televizija Velika Kladuša kao vrlo značajna medijska kuća mora da se svoj maksimum doprinos zajedničkoj borbi protiv pandemije koronavirusa. Ovaj medij ne smije biti u rukama pojedinaca, kao što je to u bliskoj prošlosti bilo zbog čega su izrečene i osnovne mjere od regulatorne agencije, znate da su bile kazne. Ja to samo kažem skraćeno zbog same sjednice, ja to mogu na kraju kad bude se razmatrao materijal i opće jednog dozvožiti. Sljedeće je, znači, razmatranje i izrašavanje predloga rješenja o imenovanju privremene skupštine javnog preduzeća veterinarska stanica. Znači, isto ovaj slučaj, ovdje su isti problemi, nemamo izvještaja, već niz godina, vidi se da je javno preduzeće veterinarska stanica treba da igra određenu ulogu kada je u pitanju ova pandemija. Ja ovo mogu na kraju, kad se vijeće prihvati, kad se bude raspravljalo, znači, i dodatno obrazloženje. I ovdje imamo, znači, još jedno razmatranje i izjašnjavanje u prijedlogu rješenja o imenovanju privremenog upravnog odbora javne zdravstvene ustanove Gradska apoteka. Javna ustanova Gradska apoteka nema više godinu dana imenovan upravni odbor, niti ima direktora. To je osnovni razlog, znači, to je skraćeno, znači, jednostavno preuzimamo. I ovdje imam, znači, još jednu tačku koja bi prema ovome, kako smo, znači, uvijek i sve što sam predložio i da ide, znači, od 11. tačke. I još jedan imam, znači, zaključak, to je zadnje, predlažem ovome vijeću zaključak pokretanje krivične prijave protiv određenih službenika u općini Velika Kladuša zbog opstrukcije rada općinskog vijeća već duži period. Ja ovdje ću to, kad bude tamo napraviti adekvatan zaključak, mi moramo ovdje na neki način podnijeti. Oni su nama maltene zabranili da ovo vijeće zasjeda na sve mogući način. Evo, vidite da danas nema sekretara općinskog vijeća, nema službe. Mi smo od jutros sami pripremali ove sve materijale, sami printali. Ovo je sramota za općinu Velika Kladuša. Znači, predlažem da sročimo zaključak, da nađemo nekoga od ovih advokata koji će to i da podignemo krivičnu prijavu. Ne može niko usmeno davati
naređenje određenim službenicima u općini Velikoj Kladuši da ne smije pružati nikakve usluge rada općinskog vijeća. To je stvarno sramota. Razmatranje i izjašnjavanje o prijedlogu odluke o budžetu općine Velika Kladuša za 2020. Ko je za da se ova tačka nađe na današnjoj sjednici vijeća? Molim samo da vidimo ko će se zabrojati. Ja sam 16 za. Ko je protiv? Nema. Suzdržanih? 2. Konstatiram da je ovaj prijedlog usvojen i ova tačka će se naći na današnjoj sjednici. Razmatranje i izjašnjavanje o prijedlogu odluke o izvršavanju budžeta općine Velika Kladuša za 2020. Ko je za da se ova tačka nađe na današnjoj sjednici? Da vidimo. Također imamo 16. 16. Ko je protiv? Nema. Suzdržanih? 2. Konstatiram da je i ova tačka, znači, izglasana da bude na današnjoj sjednici općinskog vijeća. Konstatiram da je dnevni red jednoglasno usvojen. Ja vam se zahvaljujem. Naknade za rad predsjednicima mjesnih zajednica sa planiranih 41.390 KM da se uveća za 45.000 KM, te da isti glasi 86.390 KM. Nedostajuća sredstva u iznosu 45.000 KM obizvijeti se ekonomskog koda 614-329-014 grant za sufinansiranje projekta utopljavanja zgrada. Naknada za predsjednike mjesnih zajednica će se izjednačiti sa paušalima vijećnika. Zadužuje se služba računovodstva i financija da uskladi odluku o naknadama za rad predsjednika mjesnih zajednica i po hitnom postupku proslijedi na prvu narednu sjednicu općinskog vijeća kako bi pomenuta sredstva bila što žurnije u funkciji predsjednika mjesnih zajednica. Amandman broj 2. Ekonomski kod 614-324-002. Tekući transfer Udruženju za zaštitu zaposlenih dioničara u iznosu 200.000 KM stornirati i u potpunosti ukinuti, a otvoriti novi kod 614-324-003 tekući transfer za poduzetništvo u iznosu od 300.000 KM. Sljedeći prijedlog rješenja o imenovanju privremene skupštine javnog poduzeća Radio Televizija Velika Kladuša d.o.o. Velika Kladuša u imenima Adis Džapirović predsjednik, Husein Hadžić član, Fahreta Babić Čufurović član. Ko je za? 15. Za. Protiv? Ko je? Nemam. Suzdržanih? 2. Nalaže se službi nadležnoj, znači općinskog organa uprave, u Zagrebu može služba za financije, da se za narednu sjednicu općinskog vijeća pripremi odluka za ukidanje takozvanog bijelog kruha, odnosno naknada izabranim zvaničnicima i namještenicima, a koje primaju nakon isteka mandata. Molim uvažene vijećnike, ako nema niko ništa zakazati, da se izjasne o predlogu zaključka o ukidanju bijelog kruha i ove naknade, kako sve kazali, sad da ne ponavljam iza govornice, općinskim zvaničnicima nakon isteka mandata. Ko je za? Zahvaljujem, ima neko protiv, nema suzdržanih, nema konstatiram da je ovaj prijedlog zaključka jednoglasno usvojen.